Iz organizacije civilnog društva GONG dolazi nam Duje Prkut. Dobrodošli u Vijesti Al Jazeere. I vaša organizacija je stala uz povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa. Koji su razlozi? Pa razlozi su izjave potpredsjednika Hrvatskog sabora gospodina Jandrokovića, koji je sebi uzeo za pravo da povjerenstvu dijeli upute o tome kako tumačiti i primjenjivati Zakon o sprečavanju sukoba interesa, za što je jedino zaduženo samo povjerenstvo. Također, ono što još više zabrinjava je prijetnja izmjenama zakona i sužavanjem ovlasti povjerenstva ukoliko ono nastavi sa svojom trenutnom praksom. Ovakve izjave predstavljaju politički pritisak na rad samostalne i neovisne institucije i to je nešto što je nedopustivo prema demokratskim uzusima, a zapravo i u neskladu sa Zakonom o sprečavanju sukoba interesa, gdje izričito stoji da se zabranjuju bilo kakvi pokušaji utjecaja na odluke koje povjerenstvo donosi, a ova izjava potpredsjednika sabora u svakom slučaju se može tako shvatiti. A zbog čega se odjednom digla tolika prašina? Pa to je zapravo vrlo dobro pitanje. Naime, povjerenstvo ima nekoliko tipova odluka koje donose. U nekima izriču financijske kazne, ali u odlukama u kojima oni ustanovljavaju da se dužnosnici nisu pridržavali načela obnašanja dužnosti, to je zapravo samo jedan etički sud povjerenstva koji nema nekih pravnih reperkusija. Činjenica da je i taj jedan etički sud bez pravnih posljedica u hrvatskoj javnosti postao toliko bitan, zapravo ukazuje da je povjerenstvo kroz svoj rad izgradilo povjerenje građana i da je izgradilo reputaciju kao relevantna, samostalna i neovisna institucija. I ne samo zapravo da bi trebalo suziti ovlasti povjerenstva, nego imajući na umu njihov dobar rad i sve pozitivne promjene koje su donijeli u Hrvatskoj u načinu bavljenja politikom, trebalo bi ozbiljno promisliti da se ovlasti povjerenstva još dodatno prošire. Može li se uopće mijenjati Zakon o povjerenstvu? Evo, čuli smo da vladajući smatraju da povjerenstvo ima preširoke ovlasti, međutim znamo da je osnivanje tog povjerenstva i novi zakon bio jedan od uslova kada je Hrvatska ulazila u Evropsku uniju. Da, to je točno. Ne samo osnivanje zakona, već i izbor članova povjerenstva je bio jedan od uvjeta koje je Hrvatska morala ispuniti. 5 minuta do ponoći što se tiče završetka pregovora nije bilo prostora za nekakve škakljive odluke, tako da osobe koje su izabrane u povjerenstvo uistinu nisu bile povezani sa političkom elitom, a to su i svojim radom dokazali. Imamo još jedan zakon koji se donio prilikom pristupanja Hrvatske EU, to je Zakon o pravu na pristup informacijama. I jedan i drugi zakon, bilo je najava da će se oni pokušati oslabiti. Nažalost, ovo je moguće jer ne postoji mehanizam za monitoring vladavine prava za države članice Europske unije. Daleko lakše je natjerati države kandidatkinje da se pridržavaju demokratskih standarda nego li države koje jesu članice Europske unije i to se pokazuje u slučaju Poljske i u slučaju Mađarske. Tako da evo, na medijima je, na organizacijama civilnog društva i na građanima da pokažu otpor bilo kakvim najavama i najavama napada na samostalne i neovisne institucije Republike Hrvatske. Hvala puno što ste bili naš gost. Čuli ste Duju Prkuta iz GONG-a. Hvala na pozivu.